evo vam kažem u jednom ranijem razgovoru, dakle nakon sarajevske operacije, bilo je jedno teško stanje, nismo nigdje odčepili ono kako se kaže, i u razgovoru sa rahmetli predsjednikom sam mu rekao mi ćemo predsjedniče osloboditi Vozuća. On je malo bio ovako u nevjerici. E, kare, ako je oslobodite, ja ću doći bez obzira na sve državne obaveze. I kad smo oslobodili, naravno, sjećate se, nismo mi pustili jedno 3 dana. Nismo htjeli da pustimo tu informaciju. A on je to čuo i kaže, eto mene, 8 sati je putovao, došao i čestitao. Nije, praktično, nije mogao da vjeruje, vi ćete iz onog razgovora, tamo on kaže, šta da radim, da ovdje izbjeglice naselje, šta ako ih napadnu i tako dalje, ponovo i tako dalje. Mi smo tada rekli, predsjedniče, evo nas, mi ćemo svi izginuti, mi ćemo sačuvati ovo ovdje. I to je bila njegova pohvala i zato je govorio, vi ste ovdje urnik, pokazali ste kako u stvari treba